Dobro jutro, balkonski dnevnici. Venera je danas u konjunkciji sa Neptunom. Ovo se dešava jednom godišnje. Ona napravi cijeli krug i pozdravi ga. I ovo je test vjere i povjerenja. Venera je Neptunova kćer i ona ima svoje slojeve. Ona je u onom svom padu zapravo razočarana i nema povjerenja i ne vjeruje nikome i svi ste me izdali, ali kad dođe do Neptuna tu smo mi prozvani, ok, u nešto sigurno vjeruješ. I kad mi, ovo je slično plivanju, ne dotičemo tlo nogama, mi samo vjerujemo svaki put kad zamahnemo da ćemo se pomaknuti prema naprijed. I to nema veze sa tim osjećajem sigurnosti. To je čisto povjerenje da tamo postoje ljudi za nas, da nas neko razumije, jer ako ne vjerujemo nikome, ničemu i nikada, mi smo cijeli život nesretni. Ali ako pružimo sami sebi ruku i zamahnemo s povjerenjem, pa nema veze kako će to ispasti, to je ona prava Neptunova vjera, mi znamo da ćemo se pomaknuti korak naprijed, bez obzira što ne znamo gdje je dno i nemamo se na šta osloniti. I tu onda život postane Venera Neptun jednako čaroban. Budite si dobri.